Moj dragi gledatelji, današnja emisija ću vam govoriti nešto specijalno i ovo je namijenjeno prije svega za moje vjerne pratitelje. Svi vi koji me gledate znate da preko 20 godina izučavam prirodne lijekove i možda u svom životu sam pročitao nekoliko tisuća različitih knjiga o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. A sve od toga počinje o neke povijesti prirodnih lijekova i današnja emisija će vam govoriti ukratko, koliko budem naravno mogao reći u današnjoj emisiji, kako je povijest prirodnih lijekova. Sve od povijesti čovječanstva, od Indije, Kine, Europe, Grčke i ostalih religija koje su upotrebljavale prirodne lijekove u povijesti, o tome ćete danas jako dobro saznati. Upotreba prirodnih lijekova stara je koliko je samo čovječanstvo. Postoje brojni dokazi iz različitih izvora, od pisanih dokumenata do sačuvanih spomenika, koji govore da smo prirodne lijekove koristili još jako davno. Svijest o korištenju ljekovitog biljka rezultat je dugogodišnje borbe čovjeka protiv bolesti zbog kojih se čovjek morao naučiti kakav utjecaj imaju biljke koje ga okružuju. Najstariji pisani dokazi o upotrebi ljekovitog bilja za pripremu lijekova pronađeni su na sumeranskoj glinenoj ploči iz Nagpura staroj oko 5000 godina. Na njoj je 12 recepata za pripremu lijekova koji se odnose na preko 250 različitih biljaka. Kineska knjiga o korijenima i travama Pen Cao, koju je napisao car Sheng Nung oko 2500 godine prije Krista, govori o 365 lijekova, suhi dijelovi ljekovitog biljaka, od kojih se mnogi danas koriste, na primjer reirizom, kamfor, teafolium, podophyllum enciam, ginseng, jimsom korov, koracimeta, efedra i sl. Otkad je povijesti čovječanstva, mi se, moji dragi gledatelji, liječimo prirodnim lijekovima. I ove današnje bolesti koje nas okružuju prije čak i 100 godina, da ne kažem tisućama godina unatrag, praktično uopće nisu postojale. Mi se kemijskim sintetskim lijekovima masovno liječimo zadnjih 50, 60, 70 godina, a što je najbitnije za reći, mi sve imamo u prirodi od povijesti čovječanstva da se liječimo i to su ljudi davno shvatili. Indijske svete knjige Vedas spominju liječenje biljkama koje u toj zemlji ima u izobilju. Brojne začinske biljke koje se koriste i danas potiču iz Indije. Muškatni oraščić, papar, klinčić. Eberski papirus napisan je oko 1550. godine prije Krista. Predstavlja zbirku od 800 prijedloga koji se odnose na 700 biljnih vrsta i lijekova koji se koriste za terapiju, kao što su šipak, biljka ricinusovog ulja, aloe, sena, češnjak, luk, smokva, vrba, korijander, smreka, obična kenturija i mnoge druge. Prema podacima iz Biblije i svete knjige Talmud, tijekom raznih rituala koje su pratili tretman, korištene su aromatične biljke poput mirte i tamjana. U Homerovim epovima Ilijada i Odiseja, nastalim oko 800 godine prije Krista, spominje se 63 biljne vrste iz minojske, mikenske i egipatske arkijske farmakoterapije. Neke od njih dobile su imena po mitološkim likovima iz tih epova. Elen Campane, na primjer, nazvan je u čast Elene koja je bila u središtu Trojanskog rata. Ove sve informacije, naravno, ja sam pisao u mojim knjigama, specijalno u mojoj drugoj knjizi koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, i negdje na početku ove moje druge knjige o prirodnim lijekovima imate upravo pisano o povijesti prirodnih lijekova. To je ono nešto što sam ja učio u svom životu, ja drage volje u svojim knjigama, i vama želim da saznate zapravo čega potiču prirodni lijekovi, da bi imali malo više informacija kako mi zapravo danas bi trebali koristiti isto tako prirodne lijekove. Što se tiče biljaka iz roga Artemisija, za koje se vjerovalo da vraćaju snagu i štite zdravlje, njihovo ime potječe od grčke riječi Artemida, što znači zdravo. Herodot, 500 godine prije Krista, odnosio se na biljku ricinusovog ulja, Orfej na mirisni kukurijek i češnjak, a Pitagora na morski luk, Scilla maritima, senf i kupus. Hipokratova djela 459. do 370. godine prije Krista sadrže opis 300 ljekovitih biljaka razvrstanih fiziološkim djelovanjem, pelin i obična kenturija, Centarium umbellatum gilib. Primjenjivali su se protiv groznice, češnjak protiv parazita crijeva. Opijum, kokoš, smrtonosno velebilje i mandragora korišteni su kao narkotici. Mirisni kukurijek i haselvort kao emetici.
morski luk, celer, peršin, šparoge i češnjak, kao diuretici, hrast i šip, krao, prospekti. Dakle, mnoge one biljke koje su rasle u određenom vrstu podneblja, tadašnji, ajmo tako reći, učenjaci, osobe koje su se interesirali za prirodne lijekove, shvatili su da nekakve biljke pomažu kod nekakvih stanja. I kao i uvijek, sve te znanja su se prenosila generacije na generacije, najčešće usmeno, i onda je sljedeća generacija znala da nekakva biljka je dobra za nešto, sljedeća, i tako se to prenosilo stoljećima i tisućama godina, naravno, unaprijed. Teofrast 371. godine do 287. godine prije Krista osnovao je botaničku znanost sa svojim knjigama De Causius Plantarium, biljna etiologija, i De Historia Plantarium, povijest biljaka. U knjigama je generirao klasifikaciju više od 500 tada poznatih ljekovitih biljaka. Između ostalog osvrnuo se na cimet, rizom, šarenice, metvicu, šipak i kardamom. U opsiću toksičnog djelovanja biljaka Teofrast je naglasio važnu značajku da se ljudi naviknu na njih postupnim povećavanjem doza. Za razmatranje navedenih tema stekao se epitet oca botanike, s obzirom da ima velike zasluge u klasifikaciji i opisu ljekovitih biljaka. Postoji jedan veliki medicinski znanac iz prirodnog biljka još u davnoj povijesti koji se naziva Celsus. On ima jednu veliku bitnu ulogu u povijesti samih prirodnih lijekova. U svom dijelu De Remedica poznati medicinski pisac Celsus 25 do 50. godine prije Krista spomenuo je oko 250 ljekovitih biljaka, kao što su aloe, lan, mak, papar, cimat, zvijezdani encijan, kardamom. Najistaknutiji antički pisac dijela o biljnim lijekovima bio je Diskorid, otac farmakognostije, koji je kao vojni liječnik i farmakognostičar Neronove vojske proučavao ljekovito bilje gdje je putao sa rimskom vojskom. Oko 77. godine poslije Krista napisao djelo De Materia Medica. Ovo klasično djelo antičke povijesti prevedeno je mnogo puta. Nudi mnoštvo podataka o ljekovitom biljku koje čine osnovu Materia Medica do kasnog srednjeg venka i renesanse. Od ukupno 944 opisana lijeka, 657 je bilo biljnog podrijetla, s opisima vanjskog izgleda, lokaliteta, načina skupljanja, izrade ljekovitih pripravaka i njegovog terapijskog učinka. Osim opisa biljke navedene su imena na drugim jezicima zajedno sa lokalitetima u kojima se pojavljuju i uzgajaju. Diskorid je razlikovao brojne vrste iz roda menta koje su uzgajane i korištene za ublažavanje glavobolje i bolova u želucu. Lukovice morskog luka i peršina korištene su kao diuretici, hrastova kora koristila se u ginekološke svrhe, dok je bijela vrba upotrebljava se kao antipiretik. Morski luk se također primjenjivao kao ekspektorant, srčani stimulans i antihidrotik. I upravo ovaj Diskorid je jedan od onih najbitnijih povjesničara specijalno po pitanju biljnih lijekova, jer kao što sam i sada napomenuo, on je dugi niz godina zajedno za vrijeme rimskih osvajanja išao u razne zemlje gdje god je rimska vojska naravno odlazila, proučavao je biljke, bilježio i na kraju imao jednu krasnu, ajmo reći, enciklopediju prirodnih biljaka koja je sastojala se čak od skoro 700 biljaka koji su se stoljećima godina kasnije koristile upravo po njegovim uputstvima. Najistaknutiji rimski liječnik i ljekarnik Galen 131. do 200. godine sastavio je prvi popis lijekova sa sličnim ili identičnim djelovanjem, paralelni lijekovi, koji su zamjenjivi Desuxendanus. S današnje točke gledišta neki od predloženih nadomjestaka ne odgovaraju u farmakološkom kontekstu i apsolutno su neprihvatljivi. Galen je također uveo nekoliko novih biljnih lijekova u terapije, koje Diskorid nije opisao, poput crvenog medvjeđeg grožđa, koji se koristio kao urodno antiseptik i blagi diuretik, čak i u današnje vrijeme. U 7. stoljeću poslije Krista slavenski narodi koristili su ružmarin, bosiljak, peruniku i metvicu u kozmetici, češnjak i bijelu čemeriku kao lijek, krastavac, kopriku, stolisnik, pelin, lavandu, bazgu kod uboda kukaca, kao što su uši, buhe, moljci, komarci i sami pauci. Ono što je nevjerojatno bitno, i sada otprilike dolazimo negdje do srednjega vijeka. Dakle, imali smo Diskorida, imali smo Galena i sad je otprilike nekakav srednji vijek došao i u tom srednjem vijeku, nećete vjerovati, masovno se počelo razvijati proučavanje i korištenje biljnih pripravaka i biljnih lijekova specijal u samostanima.
U srednjem vijeku vještine liječenja uzgoja ljekovitog biljaka i pripreme lijekova preselili su se u samostane. Terapija se temeljila na 16 ljekovitih biljaka predvođenih kaduljom, anisom, metvicom, koji su liječnici redovnici obično uzgajali u vrtovima među samostanskim zidinama. Karlo Veliki 742. do 814. osnivač podasnatog medicinskog fakulteta u Salernu u svojim je kapitularima naredio kako će se ljekovito bilje uzgajati na državnim zemljištima. Riječ je o stotinjak različitih biljaka, poput kadulje, morskog luka, irisa, metvice, maka, močvarnog slijesa. Veliki car posebno je cijenio kadulju Salvia officinalis, latinski naziv kadulje, potiče od starih Latina, koju su nazivali biljkom spasa salvatare, što znači spasiti i izliječiti. I danas je kadulja obavezna biljka u svim katoličkim samostanima. Mislim, kadulju, vidite vi koliko ovdje biljaka ima, specijalno u zančijskom biljaka, koji ima nevjerojatne zdravstvene blagodati stotinama i tisućama godina unatrag, i to su ljudi znali. I mi danas koristimo, recimo čaj od kadulje, jedan od onih čajeva koje sam isto opisivao u mojim emisijama, nevjerojatan bitan za naše zdravlje. Jednu veliku ulogu u povijesti prirodnih lijekova imaju naravno i same arapske zemlje. Arapi su u farmakoterapiju uveli brojne nove biljke, uglavnom iz Indije, zemlje s kojom su nekada imali trgovačke odnose. Između ostalog koristili su aloe, smrtonosno veljebilje, kohoš, kavu, džumir, šafran, kurkumo, papar i cimet. Određene lijekovi s jakim djelovanjem zamijenili su lijekovima blagog djelovanja. Naprimjer, sena je korištenja kao blagi laksativ u usporedi sa purgativnim kukurijekom i mliječnikom koji su do tada koristili. Tijekom srednjeg vijeka europski liječnici konzultirali su arapska djela de re medica Johna Mesua 850. godine poslije Krista, Canon medicine Avicenne 980. do 1037. i Liber Magne Collectionis Impillinius Alimentorium et Medicamentorium i Bajtraira od 1197. i 1248. u kojem je opisao preko 1000 ljekovitih biljaka. Za Makedoniju od posebnog značaja djelo svetog Klementa i svetog Nauma Ohridskog. Osvrnuli su se na Nikejski farmakološki kodeks 1850. godine. A njegovo opsežno znanje o ljekovitom bilju prenijeli su na svoje učenike i preko njih u same mase. U jednu veliku ulogu specijalno u razmišljanju o učenju prirodnih lijekova u Europi u srednjem vijeku su imali naravno Arapi i arapski osvajanja. U to doba bile su velike arapska osvajanja, veliki broj čak zemalja u Europi su bili pod arapskom okupacijom. Osim ovih loših situacija, dobre situacije su bile što su Arapi donijeli puno veće znanje o prirodnim lijekovima u Europu, gdje mi u Europi to nismo apsolutno znali. Putovanje Marka Pola 1254. do 1324. po tropskoj Aziji, Kini i Perziji, otkriće Amerike i putovanje Vasca da Game u Indiju 1498. rezultirala su unošenjem mnogih ljekovitih biljaka u Europu. Botanički vrtovi javili su se diljem Europe, a pokušalo se uzgajati domaće ljekovito bilje. I ono je uvezeno iz starog i novog svijeta. Otkrićem Amerike, materija medica obogaćena je velikim brojem novih ljekovitih biljaka. Neki od njih su kininovac, ipecacuana, kakaovac, ratanija, lobelija, slibanjska jabuka, krestušac, vanilija, mate, duhan, crvena paprika. U 17. stoljeću korteks Kine dobiven je od kineske kore Čičičona subricona pavon, po imenom grofičin prah, budući da ga je grofica Dejčinona prva koristila. Uveden je u europsku medicinu. Kineska kora brzo je preplavila englesku, francusku i njemačku unatoč činjenici da je bilo mnogo protivnika za njezinu upotrebu, uglavnom među liječnicima, članovima niza akademija. I sasvim je logično da u to doba, specijalno iz Europe, bile su velika putovanja u Sjevernu Ameriku, Južnu Ameriku, Indiju, Kinu, kasnije je to došlo do Australiju i gdje god su Europljani išli u svoja isto takva osvajanja, puno tih biljaka, znanja o prirodnim lijekovima sa drugih kontinenta su donosili u Europu i onda se u Europi malo bolje počela razvijati svijest, naravno još bolje o samim prirodnim lijekovima. Jedan od zagovornika kemijski pripremljenih lijekova i sirovih biljaka i mineralnih
mineralnih tvari bio je de Paracelsus 1493. do 1541. No on je čvrsto vjerovao da prikupljanje tih tvari treba astrološki odrediti. Neprestano je naglašavao svoju vjeru u promatranje zvijezda i istodobno podržavao signatura doktrinu potpisa. Prema tom vjerovanju Bog je odredio vlastiti znak na ljekovitim tvarima, što je pozivalo na njihovu primjenu za različite bolesti. Na primjer, biljka Hasselwort potiče na jetru, stoga mora biti korisna za bolesti jetre. Dok su stari narodi koristili ljekovito biljke prvenstveno kao jednostavne farmaceutske oblike, infuzije, izvarke, maceracije u srednjem vijeku, a posebno između 16. i 18. stoljeća. Potražnja za složenim ljekovitim biljkama povećavala se. Složeni lijekovi sastojali su se od ljekovitog bilja zajedno sa ljekovitima životinjskog i biljnog podrijetla. I praktično sad dolazimo otprilike negdje do 17. 18. stoljeća, prelazimo u 19. stoljeće gdje mi onda u Europi imamo još jedan novi, ajmo reći, impuls razmišljanja i informacija o samim prirodnim lijekovima. I tu veliku ulogu igraju prema svemu radu vrsta Plantarium 1753. i Linnaeus 1707. do 1788. daju kratak opis i klasifikaciju dodatno opisanih vrsta. 19. stoljeća bio je prekretnica u znanju i korištenju ljekovitog biljka. Otkriće, dokazivanje i izolacija alkaloida iz maka 1806. Ipecacuane 1817. Strihininovca 1817. Kinina 1820. Nara 1878. i drugih biljaka. Zatim izolacija glikozida označili su početak znanstvene farmacije. Nadogradnjom kemijskih metoda otkrivene su i druge aktivne tvari ljekovito biljke kao što su tanini, saponosini, eterična ulja, vitamini i hormoni. I onda kada dolazi ovaj dio, moji dragi gledatelji, 20. stoljeća, dolazimo polako u doba ove naše današnje farmacije. Ta farmacija nije uvijek bila ovakva kakva je danas. Nekad je farmacija bila prije 100 godina više u smislu da se pomaže ljudima. Ne tako davno, prije 60-70 godina, shvatilo se da mi ako koristimo velike količine lijekova, određene strukture zarađuju enormne količine novaca, što je danas apsolutno činjenica. Meni je osobno žao što veliki broj nas ne zna što su prirodni lijekovi. Mi u medicinskim školama, medicinskim fakultetima ne učimo niti jednu minutu što su prirodni lijekovi, dakle nastaju. Ja ovo sve što sam naučio sam u 20 godina izučavanja prirodnih lijekova i sam ja to htio tako napraviti. Pročitao sam, rekao sam, tisuće knjiga o nutricionizmu i prirodnim lijekovima, a ja sam imao jednu nevjerojatnu sreću jer ja zadnjih 17 godina imam svoje privatne prakse ovdje u Hrvatskoj gdje pacijente sam počeo liječiti sa prirodnim lijekovima. Kada sam prvi puta došao u svoju praksu i kada sam počeo mojim pacijentima primjenjivati zdrav način života i korištenje prirodnih lijekova u njihovim bolestima, praktično svaku osobu sam uspio izliječiti. Što nije bio slučaj kada smo mi u bolnicima prepisivali tablete, injekcije, operacije, a i sami znate što se događa kada pijete velike količine lijekova i zapravo danas je svima jasno da smo mi u vremenima kada smo najviše bolesni u povijesti čovječanstva, najviše pijemo lijekova, najviše pijemo injekcija, zapravo dobivamo injekcija, imamo operacije, najviše bolnica, najviše doktora, najviše farmacije i nikad nismo bili gori. Nažalost, mi ne želimo ništa učiti i svi koji me danas gledate, vas nekoliko, vi vjerujete u zdrav način života i prirodne lijekove i znate koliko je to teško uopće nešto izučiti. Biće veliki broj osoba dole sada ispod današnjeg video zapisa i govorit će šta ja toliko pričam. Šta kažete, moji dragi gledatelji? Koliko osoba svakodnevno blati mene i moj trud svima vama? Ja sam zadnjih 5 godina posvetio svoj život dajući vama informacije potpunosti besplatno. Sva moja znanja o tisućama prirodnih biljaka, lijekova napisao sam u mojim knjigama kojih imate kupiti na mojem internetskom dućanu prirodnih lijekova i samih knjiga. Veliki broj osoba to ne želi, veliki broj osoba ajmo reći ne podnosi ovo što ja danas radim, ne želi da dobijete ove vrste informacija, ali mi ćemo se dalje boriti, moji dragi gledatelji. Vi koji me pratite znate da ja imam enormnu snagu i volju da vam sve ove informacije dajem, a ako vi svi koji istinski me pratite, cijenit ćete ovo što ja danas radim za vas. A ostali, Bože moj, nemojte se ni truditi dole komentirati nekakve loše komentare jer ćete na kraju krajeva biti sigurno izbrisani, tako da nema svrhe. Moji dragi gledatelji, prvo što vam želim naravno reći za kraj. Imam 3 knjige koje sam do sada napisao, samo dajte mi 1 sekundu. Jedna knjiga, Čudesni prirodni lijekovi prvi dio, Čudesni prirodni lijekovi drugi dio i knjiga koja se naziva Isprekidanih
Tajna zdravlje i dugovječnosti. Ove 3 knjige imate u mom dućanu, zapravo samih knjiga i web shopa na internetskom dućanu mariolab.hr. Ukoliko vi imalo stalo do zdravlja, upijat ćete moje znanje o nutricionizmu i prirodnim lijekovima u mojim knjigama. Imate skoro 800 stranica i kada to naučite, više nikad nećete trebati niti doktore, niti kemijske lijekove, imat ćete sve sami po sebi. Za ovih par osoba koji to naravno želi. Hvala lijepo što me pratite, moji dragi gledatelji, pratite me i dalje do druge emisije. Ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.